Povodom nove godine nevladina organizacija Altruista Svjetlo organizira prodajnu izložbu ručno rađenih radova mladih s umanjenim sposobnostima polaznika Artline radionice, a trećinu prihoda od prodaje izdvojit će za humanitarne svrhe. Od darova slađe je samo darivanje 6, naziv je još jedne prodajne izložbe članova nevladine organizacije Altruista Svjetlo, organizirane povodom nove godine. I ova izložba ima humanitarnu notu. Prekrasni su radovi koji su iza nas i koji su mladi s umanjenim sposobnostima u našoj Artline kreativnoj tvornici stvorili. Ono što je vrlo važno, to je da 30% od prihoda usmjerit ćemo u dobrotvorne svrhe za vanredno obrazovanje našeg jednog člana ED, da ne spominjemo puno ime i prezime, jer je izgubio pravo u redovnom obrazovanju, onda je shvatio koliko mi je obrazovanje značajno i imamo na taj način. Želimo pružiti podršku stvari građani koji budu ovdje. Polaznici Artline kreativne radionice izložili su ručno rađene radove. Radovi su prije svega prilagođeni nekako ovoj novogodišnjoj atmosferi. Imamo tih ukrasnih kutica, rađeni sa dekupaž tehnikom, također i dekupaž na medijima. Od stakla, od ogrlica, svjećnjaka, ukrasnih svjeća, mirišavih sapuna, različitih magneta, cekera, imamo i tu prekrivače koji su naši prijatelji također uradili, pa su nam iz jedne organizacije donirali ručno rađenih čestki, tako da je sigurno pregršt lijepih radova kao darova za najbliže prijatelje. Vlastitim radom i trudom uz podršku građana nastoje osigurati financijska sredstva koja će im omogućiti kontinuirani rad Artline radionice i naknade polaznicima. Svako od nas može dati doprinos da bi nekom drugom bilo bolje. Vrlo smo, prije svega, uvijek smo ovako sretni, usićeni kada imamo priliku da prezentiramo i afirmiramo ovakav naš rad. Pogotovo zahvaljujem se medijima i na ovaj način želim i svima vam u medijima i našim gledateljima da poželim sretno i uspješno 2015. godinu, neka nam donese puno sretnije i lepših trenutaka, ali neka se mi sami potrudimo, jer mi vlastitim aktivizmom gradimo bolju budućnost i mislim da naše aktivnosti u stvari najbolja poruka kako bi to trebalo izgledati i u 2015. godini, ukoliko želimo da doživimo lijepi i sretni trenutaka, a mi smo i u NVO Altruista Svjetlo i doživjeli upravo zahvaljujući našem vlastitom aktivizmu. Nermina Dormišević već 9 godina je član ove radionice koja joj je, kako kaže, pomogla da izrazi svoj talenat. Drago mi što sam u svijetu, radimo kutije, marame i radimo tacne. To mi najviše je drago. I sad ćemo raditi nešto novo namještaj. To ćemo raditi na stolicama. Kako tebi znači što možeš dati svoj doprinos i pomoći možda svojim vršnjacima i onima kojima je pomoć za... Pa, drago mi što sam u svijetlu i što sam dugo u svijetlu i drago mi što sam na art radionici i volim sport. I osvojila sam dosta medalja na sportskim igrama i prvo mjesto u solom tenisu. To mi je najviše drago. Prodajna izložba doprinosi boljoj socijalnoj uključenosti mladih polaznika kreativne radionice, a ovo je samo još jedna u nizu kruna njihovog rada.